Poštovani gledatelji, dobar večer. Gledate tjednik Dubrovačke televizije. Pogledajte najvažnije tjedne novosti. Na gradskom vijeću usvojen proračun težak 462 milijuna kuna. Na izvanrednoj sjednici Županijske skupštine usvojena deklaracija o položaju i statusu županije. Na Županijskoj izbornoj skupštini HNS-a za predsjednika izabran Valentin Dujmović. Na sjednici gradskog vijeća usvojen je proračun težak 462 milijuna kuna. U nastavku sjednice većinom glasova ukinuta su kulturna vijeća grada Dubrovnika, pa će umjesto dosadašnjih pet biti formirano jedno. Danas je Sveti Andrija, Imendanskom čestitkom gradonačelniku Andru Vlahušiću započela je četvrta sjednica gradskog vijeća grada Dubrovnika, na koji je prisegnuo novi vijećnik DDS-a Lukša Matušić, koji je zamijenio dosadašnjeg vijećnika Pera Vičana, a koji je pak zbog pravomoćne sudske presude Vrhovnog suda prestao obnašati vijećničku dužnost. Sjednica je nastavljena usvajanjem proračuna koji će u 2014. godini iznositi 462 milijuna kuna. Mnogi su govorili Andersenove bajke 1, ali evo, Andersenove bajke 2, u roku 6 mjeseci se nalaze sve u ovome proračunu i nadam se nalaze s odlukama gradskog vijeća. Znači, mi ćemo danas u proračunu imati da će umirovljenici dobivati mjesečnu naknadu koju ćemo podijeliti u dva dijela do 2200 kuna, da ćemo plaćati 50% cestarine Ploče Zagreb, da će studenti moći dobivati mjesečno do 3000 kuna bez kamatni kredit ili do 180 tisuća kuna godišnje, za vrijeme studija, da će taksi usluga biti 50% jeftinija i da ćemo sva ona druga socijalna prava koja su bila u ovome gradu uvijek dobra. Gradonačelnik je izlažući proračun izjavio kako je sretan zbog kupnje vile Čingrija, pritom istaknuvši i obnovu lazareta, gdje će se moći zaposliti više ljudi. Ipak, po pitanju plaća, situacija će, rekao je, ostati nepromijenjena. Za narednu godinu nema povećanja plaća, ni u gradskoj upravi, ni u gradskim tvrtkama. Radnih mjesta također nešto posebno neće biti, osim za nove djelatnosti tipa legalizacija objekata ili ukoliko preuzmemo funkciju koju grad Dubrovnik treba uzeti oko upravljanja povijesnom baštinom, onda će se ili otvaranje lazareta, znači novi sadržaj gdje će jednostavno novi sadržaj zahtijevati nove ljude. Nakon proračuna dotaknuli su se i pitanja o autotaksi prijevozu u cestovnom prometu gdje je grad predvidio više reda. Ovom odlukom također uvodimo plaćanje za stanovnike Dubrovnika koji imaju važeću iskaznicu za javni prevoz Libertasa, a to su svi umirovljenici, svi stariji od 65 godina, a radno aktivni plaća poslodavac. Pa sad, da li će oni iskoristiti to za 250 kuna da plaćaju benzin skupi kakav jest ili da koriste pogodnost javnog prevoza pa 50% taksi pa sve po 10 kuna, pa sjetite se smijeha koji smo imali prošle godine, da sam tada rekao i bit će popust 50% i bi se onda još više smijali. U nastavku sjednice prihvaćen je prijedlog odluke o ukidanju postojećih pet kulturnih vijeća grada Dubrovnika. Prema netom usvojenoj odluci, umjesto pet u gradu će biti jedno kulturno vijeće. Takvoj odluci usprotivili su se vijećnici liste Srđije grad. Ne vidim nikakav razlog, dakle, da se iznos novca za kulturu drastično povećava, a de facto kontrola trošenja tog novca stavlja u ruke manjeg broja ljudi nego što je to bilo do sada. Srđevci su prije početka gradskog vijeća tražili da se ova točka dnevnog reda izostavi radi, kako su rekli, pravne neutemeljenosti u više aspekata. Dubrovačko-neretvanska županija u svakom budućem regionalnom ustroju u Republici Hrvatskoj mora biti samostalna područna jedinica. Odlučili su tako usvajajući i deklaraciju o položaju i statusu županije vijećnici koji su ostali na izvanrednoj sjednici Županijske skupštine. Ko je za? Nakon trosatne rasprave u amfiteatru sveučilišnog kampusa s 27 glasova za na izvanrednoj sjednici Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije jednoglasno je prihvaćena deklaracija o njezinu položaju i statusu. Ovo su trenuci kada se dijele karte za buduće važne igre, sve važne igre na regionalnoj razini. Sad se odlučujemo hoćemo li dobiti karte
za ta buduća nadmetanja. Hoćemo li zapravo uopće dobiti karte ili će za nas karte dobiti netko drugi, a mi ćemo samo gledati i kibicirati. Župan Nikola Dobroslavić naglasio je kako u svakom budućem hrvatskom regionalnom ustroju Dubrovačko-neretvanska županija mora biti samostalna područna jedinica, a grad Dubrovnik njezino regionalno središte. Bilo koji niži status, istaknuo je Dobroslavić, je neprihvatljiv i ugrožava stanovnike županije. Želi se umjesto sadašnjih županija uvesti 5 regija kao drugu razinu vlasti između središnje vlasti i gradova i općina. Susretali smo brojne najave o takvom novom ustroju, što je stvaralo nelagodu i nemir na hrvatskom jugu i prouzročilo brojne reakcije. No nisu se svi složili sa županovim stavom. Tisuće ljudi moje generacije u ovom trenutku razmišlja o tome da ode u neki inspirativni dio svijeta. Kao i mnogi od njih, nakon duljeg boravka u inozemstvu, uvijek me obeshrabri ponovni susret s domovinom, u kojoj se političari bave kolektivnom hipnozom histerije, u kojoj se bave svačim osim onim što građani trebaju. Dobrodošli danas u Dubrovniku, još jednu epizodu sumanutog vrtoglavog lova na babarogu. Da je opasnost od nacrta zakona o regionalnom ustroju fiktivna, argumentirao je SDP-ov vijećnik Ivo Karamatić, nazivajući ovu sjednicu jeftinim politikanskim napadom na vladu. Predložene planske regije ovim zakonom, kao i NUC regije, zapravo su neadministrativne jedinice koje služe prvenstveno u planske svrhe i u svrhu povlačenja sredstava iz EU fondova. Javnost mora znati, a i vi vijećnici, a i vi koji ste se okupili danas na ovoj izvanrednoj sjednici, da planska područja ni na koji način ne ugrožavaju postojeće županije. Sličnog stava kao Karamatić bila je SDP-ovka Tatjana Šimac-Bonačić, koja je istaknula kako je zakon o posebnoj državnoj skrbi nužan za bolji razvoj nerazvijenih područja zemlje. Mi moramo težiti svi ovdje za boljoj ekonomskoj situaciji, za boljim projektima, a ne primanjima potpora. Zaboravili smo i solidarnost. I ne zaboravimo da svaka kuna koja dođe nama, a razvijeniji smo, oduzima se nekima koji nemaju. Jesmo li tu pošteni? Izvanrednoj sjednici, iako je bio pozvan, bojkotirao je gradonačelnik Andro Vlahušić, koji je za Dubrovačku televiziju izjavio kako Hrvatskoj ne trebaju ni nove općine ni regije, već nova radna mjesta. U ovoj zemlji ima premalo zaposlenih, a previše administracije. Svaka nova administracija i nova administrativna podjela znači da će ljudi u ovoj zemlji živjeti lošije. Zbog toga nismo bili. Znači, to je potpuno kriva poruka, krivi smjer. Posrednik u ovom slučaju za gradonačelnika je prepreka razvoju. A u kriznoj situaciji, kada država nedostaju mnoga radna mjesta, mali ljudi, rekao je Vlahušić, ne žele hraniti brojne administrativne službenike. Gospodin Mario Tevšić, vijećnik HNS-a, dao jedno jako simpatično obrazloženje, mladenačko obrazloženje. U biti smatramo da priča o regionalizaciji koja nema nikakve smisla u životu, o tome ne treba posebno pričati. To me posjeća sve na uvođenje još jednog broja entiteta u Bosni i Hercegovini. Kako zakon o regionalnom ustroju zemlje tek treba biti usvojen, regionalna budućnost Dubrovnika i ostatka države te njihovo eventualno pripajanje Splitu u neprirodnoj regiji, Srednji i Južni Jadran, svakako će biti tema o kojoj će se tek ozbiljno raspravljati, kako u Hrvatskoj, tako i na jugu zemlje. Valentin Dujmović izabran je za novog predsjednika županijske organizacije HNS-a, na kojoj je bio jedini kandidat za tu funkciju. Osim predsjednika na izbornoj skupštini, izabrana su i ostala tijela županijske organizacije HNS-a Dubrovačko-neretvanske županije. Od 37 delegata stranke izbornoj skupštini je nazočilo njih 27, od kojih je 26 iskazalo povjerenje Dujmoviću da ih vodi kroz naredne 4 godine. Mi smo u proteklom razdoblju napravili jako puno toga, uduplali smo članstvo i u naredne 2 godine do parlamentarnih izbora nastojimo napraviti još bolji rezultat nego smo ga imali do sad. Kako je kazao Dujmović, uoči izborne skupštine, pojedini članovi iz Ploča pokušali su ga izbaciti iz stranke. Prijavio sam predsjednici stranke i Središnjem sudu časti
te članove koji su po meni nanijeli štetu u ugledu stranke i čekamo što će se dogoditi. Ivica Nikolac koji se predstavlja kao predsjednik suda časti, mi danas imamo ispis iz popisa birača, on je prijavljen u Makarskoj. Izbornoj skupštini nazočila i ministrica kulture Andreja Zlatar Violić koja je u ime središnjice stranke kazala kako je zadovoljna radom skupštine te novoizabranim članovima. Dakako da je bilo glasova i objašnjenja za kandidature koje nisu bile važeće, međutim nije došlo ni do kakvog prijepora nego do objašnjenja koje se temelje na statutu HNS-a. Svi koji su postavili pitanja dobili su pravničke jasne odgovore i njih su prihvatili. Na izbornoj skupštini gradskog odbora HSS-a zamjenik gradonačelnika Željko Raguž postao je novi predsjednik stranke. Raguž je inače u stranci nakon što je s mjesta predsjednika iz osobnih razloga odstupio Vido Matić, proteklih nekoliko mjeseci bio vršitelj dužnosti predsjednika HSS-ova gradskog odbora. Netom što je izabran iznio je svoje planove jačanja HSS-a na gradskoj razini. Moji zamjenici, gospođana Matušić, direktorica Vrtlara i dugogodišnji član gospodin Stjepo Bašica su ljudi koji će biti proaktivni kako Hrvatska seljačka stranka jest. Pitanje radnika, seljaka, u našem slučaju ribara, će biti naše osnovne smjernice u narednom periodu u sve ove infrastrukturne i komunalne projekte. Raguž smatra kako će u naredne 3 godine još više osnažiti članstvo stranke. Hrvatska seljačka stranka je trenutačno na državnom nivou na nekih 3 ili 4%, a dolazimo, mislim, naš centar je u taj kontinentalni dio, tako da biti na 8% iz ove stranke, Hrvatske seljačke stranke, koja ima svoju tradiciju, koje bi ovo trebalo biti pod normalno da stojimo na ovim postocima, ali nažalost u tom trenutku nije, ali evo mi u Dubrovniku smo dobar pokazatelj kako doći do 8%, imamo samo još veću tendenciju rasta. Izbornoj skupštini prisustvovalo je 27 delegata, među kojima je bio i predsjednik HSS-a Branko Hrg, koji je došao podržati novog predsjednika. Mislim da gospodin Raguž sa ovom mladom ekipom koju ima pokazuje jedan veliki potencijal, da je to jedan mlad čovjek, totalno neiskvaren politički u krajnjem slučaju, što danas hrvatskoj političkoj sceni jako treba i mislim da ima dovoljno energije i potencijala da se stranka podiže. Okupljenima se obratio i predsjednik županijske organizacije HSS-a Stipo Gabrić Jambo, govoreći o dugoj tradiciji stranke na ovim prostorima. HSS u Dubrovniku ima veliku tradiciju kao stranka. HSS je imao sjajne rezultate u Dubrovniku i evo, nakon 20 godina praktički HSS se vratio ponovo na vlast u gradu Dubrovniku zahvaljujući koalicijskom partneru. Izbornoj skupštini uz većinu čelnika stranaka u gradu Dubrovniku nazočio je i gradonačelnik Andro Vlahušić. On je suradnju sa HSS-om, strankom s kojom je njegov HNS izašao na svibanjske lokalne izbore, ocijenio vrlo uspješnom. Različite reakcije kao i podijeljenost u stavovima i mišljenjima izazvao je prvi referendum u Hrvata. Kako će 1. prosinca glasati, otkrili su za Dubrovačku televiziju Dubrovačka javna lica. Povodom 1. referenduma u Hrvatskoj na kojem će građani odlučiti žele li da se u Ustav unese definicija braka kao životne zajednice žene i muškarca, tim povodom upitali smo osobe iz javnog i kulturnog života o njihovom stavu i mišljenju o referendumu. Izaću na referendum o braku i glasat ću protiv i kao liberal i kao heteroseksualac i kao otac 2 djece. Izaći ću naravno na referendum, uvijek se odazivam svakom glasovanju pa ću i ovome. Da, izaći ću na referendum i zaokružit ću za. Inače ne izlazim na ova sva glasanja, ali sad ću izići zato što sam dovoljno isprovocirana da iziđem. A otkrili su i kako gledaju na brak. Obitelj je zajednica žene i muškarca i to ne može drugčije biti. I sve druge zajednice, naravno, postoje i mogu postojati. Glasat ću za. Ja jesam zato da stoji u Ustavu da je brak isključivo zajednica muškarca i žene. Sve drugo su, mogu se zvati izvanbračne zajednice, sunce, mjesec, kako god. Brak zajednica muškarca i žene. I mislimo da je to sasvim dovoljno. Da više od toga nema potrebe regulirati nešto što živi najveća većina ljudi u ovoj zemlji. Kao što su podijeljena mišljenja o referendumu, isto tako različita mišljenja postoji kada je riječ o financiranju. Smatram da su tih 50 milijuna kuna koji će se uložiti u referendum trebalo uložiti u obitelj i za obitelj. Da građani
ove države imaju u našu vladu više povjerenja, moglo se to riješiti i na drugi način. Mi znamo koliko košta, ali nesposobnost vlade ne može se opravdavati time da je sad skup referendum. Po meni je 50 milijuna kuna utrošeno u taj referendum nepotrebno. Povodom referenduma koji je zatražila građanska inicijativa U ime obitelji, a na kojem će se građani izjasniti o promjeni ustavne definicije braka, i biskup Uzinić komentirao je svoj stav o referendumu. Moj pristup je više otvoren tom da se vjernici pouče o onoj kršćanskoj viziji ženitbe, braka kao zajednice muškarca i žene, a da se ne sugerira odgovor ako netko na pravi način i razumski promisli o tom pitanju, lako će naći pravi odgovor. Iako protiv toga da se na vjernike vrši pritisak, Uzinić smatra da su svećenici ipak imali pravo obavijestiti vjernike o referendumu i sugerirati im da izađu i izvrše građansku dužnost. Biskupi Hrvatske biskupske konferencije su pozvali građane da se odazovu na referendum i da glasuju za. Ja sam župnicima poslao prije toga jednu poruku u kojoj sam im rekao također da pozovu građane na to i vjernike, da iziđu i da po savjesti odgovorno pred Bogom donesu pravu odluku, ali sam ih pozvao također da prije toga pokušaju vjernike poučiti o kršćanskoj viziji braka. I Papa Franjo pozvao vjernike da glasaju za, rekavši da brak muškarca i žene nije ista stvar što i zajednica dvije osobe istog spola. Dobro razlikovati ne znači diskriminirati, nego upravo suprotno, znači poštivati, ističe se u pismu katoličkog poglavara. 1. prosinca bit će jasno koliko je glas oltara utjecao na mišljenje hrvatskih građana. Gradsko društvo Crvenog križa u kazalištu Marina Držića proslavilo je 135. obljetnicu postojanja. Tom prilikom nagrađeni su brojni dobrovoljni darivatelji krvi. Obilježavanje velikog jubileja rada i djelovanja Gradskog Crvenog križa Dubrovnik bila je prilika da se na svečanosti okupe brojni uzvanici i njihovi gosti kako bi se još jednom prisjetili početaka djelovanja humanitarne udruge. Drago mi je da je Dubrovački Crveni križ najstariji. Razlike su tako male da se može reći da je prvi u Hrvatskoj, odnosno na ovom teritoriju osnovan, dakle prije pune 135 godine. I to 135 godina u kontinuitetu pružanja skrbi i pomoći potrebitima. Ne samo da je on prvi, on je kontinuirano kvalitetan. Prema riječima predsjednika Gradskog društva Crvenog križa, Dubrovnik za sada ima dovoljan broj darivatelja krvi. Važno je da mi sve potrebe Dubrovačke bolnice, koja djeluje na nivou županije, zadovoljavamo i na svu sreću nemamo potrebe da od bilo koga posuđujemo od ovih regionalnih centara Splita, Zagreba i tako dalje, pogotovo u turističkoj sezoni kad znate da se Dubrovnik mnogo struko puta uvećava što se tiče broja posjetitelja i tako dalje, to je nama bitno. Tragične televizijske snimke tek su djelić onoga što naše oko i uho može percipirati kada je u pitanju nesaglediva šteta koju su pretrpjeli Filipinci, kada je prije 20 dana jedan od najjačih tajfuna ikad zabilježenih pogodio to otočje. U pomoć unesrećenima odlučili su se uskočiti i hrvatski humanitarci. To nas jako veseli manjim prilozima običnih, takozvanih običnih, ali dragih ljudi koji se zdušno javljaju i pomažu tom jadnom napaćenom narodu. Uplatom na ekranu vidljiv žiro račun Crvenog križa, ali i na nekoliko drugih načina, i Dubrovčani se mogu pridružiti ovoj humanitarnoj akciji. Gradsko društvo Crvenog križa Dubrovnik slijedi naputke Hrvatskog Crvenog križa, naše središnjice, tako da se naši sugrađani mogu odazvati na pomoć ugroženom stanovništvu Filipina na tri načina. To je uplatom na žiro račun preko Privredne banke Zagreb, drugi je način pozivom na donacijski broj 06 090 11, i treći način je online uplata preko naših internetskih stranica. I Caritas Dubrovačke biskupije pod vodstvom centralnog Caritasa uključio se u prikupljanje novčanih sredstava, i to do 1. prosinca, do kada vjeroučitelji diljem škola skupljaju skromne doprinose učenika i njihovih obitelji. Ova solidarna gesta uvriježila se i među vjernicima. Onda smo isto uputili dopise svim našim župnicima da na župnim misama do 1. prosinca kroz tri nedjelje pozovu svoje vjernike da skupljaju
financijsku pomoć koju ćemo na isti način onda proslijediti potrebnim u Filipinama, iako smo svjesni da nažalost nećemo moći sa tim iznosom riješiti njihove velike probleme. Iako na sasvim drugom kraju svijeta, pod kožom su svi jednaki, stoga Filipinci u ovom trenutku trebaju znati da nisu sami. Toga i u ovom slučaju niže navedeni žiro račun Caritasa valja zapamtiti. Iako nas do blagdana dijeli nešto manje od mjesec dana, počele su užurbane pripreme oko ukrašavanja grada. Do Svetog Nikole tako bi Dubrovnik trebao zasjeti u svom punom sjaju i raskoši, odnosno do prve adventske nedjelje, kada se po tradiciji na maloj Onofrijevoj fontani pale adventske svijeće. Nešto manje od mjesec dana prije Božića počelo je blagdansko ukrašavanje gradskih ulica. Grad ovime nesumnjivo prati trend europskih gradova, ali isto tako ostaje vjeran bogatoj kulturi i tradiciji. Počeli smo sa ukrašavanjem stare gradske jezgre. Dakle, trenutno je okićen kompletno Onofrijeva mala česma gdje se u nedjelju pali prva adventska svijeća. Građani jedva čekaju da im ove tmurne krizne dane obasja malo blagdanskog svjetla i ozračja. To ozračje, Božića i svega, to su feste koje nisu novijeg datuma i svak se veseli. Treba potrošiti, to je normalno. A da se može sa malo para, a učini lijepo, treba samo ima ideje i volje. Neka malo potroši novaca da ovo ukrase, pa samo malo neka ne bude dugi ruka. Gradska uprava će, kad je riječ o financiranju ukrašavanja grada, ostati u gabaritima prijašnjih godina. Radi se o oko 150.000 kuna koje se odnosi na dekorativnu rasvjetu i ostatak do 60.000 kuna za sve ostalo. Velike božićne kuglice, njih 24, izrađene s puno ljubavi, uručile su članice udruge Dva skalina gradonačelniku Andru Vlahušiću. Da se potakne inicijativa, da možda dogodine neke druge udruge koja radi isto tako, da grad i druge državne institucije posvete više pažnje ovim dijelima djece, ljudi s posebnim potrebama. Kuglice će moći kupiti građani doniranjem humanitarnih priloga te na taj način pomoći djeci iz udruge Dva skalina. Ipak nadaju se kako će prigodni darovi krasiti veliko božićno drvce ispred crkve Svetoga Vlaha. Mi smo došli s tom namjerom da iz udruge Dva skalina ove godine budu kugle na Boru, na Stradunu. Ako ne, mi ćemo isto biti srednije. Poklon od Dva skalina i ove prelijepe kugle će visiti na Boru na Stradunu ove godine. Tako je rekao gradonačelnik i tako će biti. Uz brojne događaje koji se organiziraju u Dubrovniku tijekom prosinca, turistička zajednica grada predstavila ovogodišnju zimsku ponudu u Zagrebu, Sarajevu, Barceloni i Ljubljani s posebnim naglaskom na novogodišnji program koji će se odvijati na Stradunu. U razgovoru s agencijama slovenskim, na primjer, rečeno nam je da su već jedna od agencija organizirala 4 puna autobusa za Dubrovnik. Zahvaljujući tome što smo ove godine zaista na vrijeme objavili program dočeka. Raznolik program u gradu, ističe Vlašić, za svakog nudi ponešto. U sklopu zimskih programa naravno počinje ovaj tradicionalni božićni sajam u Luži već od 2. prosinca, međutim mi pripremamo i svojevrsni božićni šator na Pilama u kojemu ćemo imati razne gastro i zabavne programe. Taj božićni šator bi trebao započeti sa torta partijem, također tradicionalnom, 14. prosinca. Bogati zimski program ipak nije oduševio naše sugrađane. Nedostaje nam svašta. Pola restorana i kafića zatvore zimi. Treba da sve radi, pa ako ko dođe, dođe. Neki novi klubovi, pod hitno. Ne sjeđe izaći. To znači nema baš nekakvih velikih aktivnosti, ali ja nadam se da će ove godine biti malo drugačije. Možda staviti nekakve događaje, sadržaje da bi se mogli ljudi dolaziti tu. Kino i kazalište, ponuda i koncerti. Dok su građani nezadovoljni sa zimskom ponudom u gradu, Ili Rosman i u pratnji svoje ravnateljice Suzane Đurđević ipak je zadovoljan jer se konačno susreo sa županom Nikolom Dobroslavićem, jer kako Ilir kaže, upoznaje većinu poznatih osoba, a želio je još upoznati i župana. Ilir je učenik 3. razreda ekonomske i trgovačke škole, ali zbog svojih zdravstvenih poteškoća školuje se u sklopu programa Nastava u kući, i to sa odličnim uspjehom. Pa volim informatiku i ostale sve, da bi želio biti web dizajner.
Završim srednju školu, upisao bi fakultet. Dobro. IT management. Ni najveća poteškoća u životu, kako je kazao Dobroslavić, ne mogu i ne smiju biti prepreka za uspjeh. Društvo izišlo korak prema Iliru, omogućilo mu da se školuje kod kuće jer mu je to tako pogodnije, a da on opet uzvraća na takav način da svladava sve programe i da, i da evo, čak postiže i uspjehe. Ilir je dijete nevjerojatne upornosti koje pokazuje da život i volje za obrazovanjem ne završavaju ni onda kada vam odredi scenarij koji ste se najmanje nadali. Hvala. U Umjetničkoj galeriji Dubrovnik premijerno prikazan dokumentarni film Trosman, Svjetla Mediterana, autora Milana Bešlića o radu suvremenog hrvatskog umjetnika Josipa Pina Trostmana. Pola stoljeća rada dubrovačkog umjetnika Josipa Pina Trostmana i fasciniranost njegovim rodnim krajem u kojem pronalazi vječnu inspiraciju potakli su povjesničara umjetnosti Milana Bešića da u 50-minutnom filmu prikaže cjelokupni slikarski opus ovog suvremenog hrvatskog umjetnika. I grad i krajolik, dakle grad kontekstuiran određeni pejzaž, su temeljne odrednice Trostmanovog stvaralaštva. Naziv filma Trostman, Svjetla Mediterana autor objašnjava umjetnikovom težnjom da u svojim djelima prikaže podneblje kraja u kojem živi. Sam Trostman ističe kako mu pored ljepote grada nije potrebnu inspiraciju tražiti negdje drugo. Pa ne mogu se oduševiti Venecijom i Parizom kad živim tu i ne treba. Ovo je moja Venecija, Pariz, svijet. 30 slikara iz naše županije, ali onih diljem hrvatski svijet, ove se godine okupilo na likovnoj koloniji koja se prošlog mjeseca održala na Šipanu. To je trajalo 2,5 dana i nastalo je nešto vjerovat 70 dijela. Atmosfera je bila jako dobra. Nikad evo ovih 14 godina nismo imali 70 dijela. To su bile slike 50x60, 60x80 i nešto manjih slika. Izložba gotovo svih nastalih dijela u Dubrovačkom državnom arhivu organizirana od strane Zajednice kulturno-umjetničkih udruga Dubrovačko-neretvanske županije, Dubrovačke likovne udruge i Turističke zajednice grada na čelu s idejnim začetnikom cijele priče. Ja sam predložio da napravimo 3 likovne kolonije na kojima bi oslikali ljepote dubrovačkih elafita kao jedinstvenih mjesta. Na Šipanu je 30 umjetnika, rekao je Bender Disalo, kao jedno, a 70 nastalih dijela dovoljno govori o elanu i buri kreativnosti koja se tamo dogodila. A upravo takvu jednu posebnu pažnju zaslužuju elafiti. Sve raspije lažnjive! Ludove, jedan. On se do poteze, preke mnogo vozi na kekove, kogo na cvijet. I dosta ti zna da je Čančanko ostavio radi tega. U prepunom kinu Sloboda kazališna družina Kolarin sa svojom predstavom ribarske svađe Karla Goldonija u režiji Žuže Ergeni odlučila je počastiti sve naše sugrađane, ali i vaterpoliste Juga koji nisu krili oduševljenje predstavom, kao ni njihov trener. Pa mogu reći da je bilo odlično, da eto, poštujemo riječi predsjednika koji je rekao da se malo momčad vaterpolskog kluba Jug otuđila od puka i tako mi ovom prilikom, evo, mislim da smo saživjeli ovaj put sa pukom i doista nam je bilo lijepo. Ja se nadam da neće ovo biti ni zadnja ni predstava. Pa moram priznati da nisam bio dugo, pogotovo na predstavu ovakvog tipa, osim igara. Nešto se baš kad sam bio zadnji put, ali je svidilo mi se zaista. Iznenađujuće s obzirom da je to amaterska družina i da su vrlo dobro odradili. Iako je ova godina za Kolarine protekla u radnom znaku, oni i dalje aktivno rade na novim projektima i planovima. Drago nam je izuzetno što na kraju ove sezone ćemo odraditi i prošlu predstavu, dakle Skeraca Svete Marije u Orebiću, tako da će i u drugim dijelovima naše županije uspjeti to vidjeti. Nakon uspješne sezone, sve generacije linđovaca, profesionalci i amateri odlučili su se počestiti jednom zajedničkom večerom. Uz glazbu i ples, linđovci su balali do ranih jutarnjih sati. I nakon ove sezone koju smo odradili s preko 140 nastupa, zaželjeli smo se malo podružiti i opustiti. Došli smo na ideju mi, amateri, aktivni plesači, da bi zapravo organizirali jednu večeru. Tijekom 50 godina djelovanja linđa, kroz njega su prošle generacije. Stvorile su se prijateljstva, ali i mnoge ljubavi.
Lijepo je vidjeti sve te osobe koje jedan duži niz godina niste vidjeli, a lijepo je vidjeti i stare i mlade na okupu. To je nešto najljepše, to ono što čini Linđo, jer svi smo mi u prolazu, a Linđo ostaje. Cilj ovakvog jednog druženja, kako je kazala ravnateljica, jeste održavanje kontakata svih članova koji su od njegovog osnutka pa do danas dali svoj doprinos, ali oni koji to tek trebaju napraviti, jer kako kaže, Linđo ostaje. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u tjedniku Dubrovačke televizije. Sve naše najnovije novosti možete pratiti i na našem internet portalu dutv.hr. Ugodan ostatak večeri, doviđenja.